svjetljeni čeka smrtničku odijelu. Kad u carstvo vječno umrati se ide, ostaviti treba sve što oči vidi. Samo duša živi i pravedno djeluje. Ko islamski živi, taj uvijek svijet. Da i nam je stoga zbiru dočekao glasnika istine kad je zakucao na vrata što vode u četnetsku zoru, na jeziku našem što se smrću zovu. Od povratka s neke već je kolan bio. Grotica ga tresla, sam ga napustio. Tijelo kao sjena, oči ognje gore. Utihla medina, svi šapati od gore. Volim, a nume da malo prestanu priču. Muhammed Pejgamberi gleda ovdje redom, najbliže, najdražnije bilo je pogledom, osvijek mu je sjetra dok ih blago kori, zbog žalosti teške koja vjeru vodi. Nema mjesta tuzi kada već ne zove, sve što dušom diše mora da se odzove, i riba u moru, i lišće iz gore, sve će dočekati sutra za izvor. Tješio ih za tim obećanim danom. Srećemo se opet, jer tugujte za mnom. Vrtovi su vjerni, vjernim obećan. Nek nas Bog milosti u njima sjeti. Subota je bila kada je ustao. Osjećao se bolje pa abdest uzeo i vođen za ruke u džamiju krenuo gdje ga mnoštvo vjernih za zemljom čekao. Minberu je prišao jecajima praća. O, kako je bio bolešću ispačen. A onda je ime Boga spomenuo i vas dirnim vjernim u smrti kazao. Okrenuo se zatim pa vjernje pitao, jer možda nekome našta učinio ili je nekom nešta možda dužan ostao. Neku sada kažu, dok nije krenuo pred tvorca života, svjetova i ljudi pred kojeg se nosi tek srce iz ljudi. Tad se ukaš tiše, pa ovako zbori. Poslaniče Božji tvoj bić me još boli. Kod tafe si mene s mene udario, ne otice vješe, a me zaboravio. Pravedno bi bilo kad bih ti vratio udarac udarce kad bi naplatio. Čanija zabuja, gnjevo žago, čuste, sram te bilo Lukaš, gdje se stidio se. Zar ne vidiš da je Megatar nam bolan? Zar ćeš ga bičevati? Zar si i to bolan? Megatar je smiri i sa drugom reči. Čuli ste Lukaša, udara ga peč. Bič mu donesete. Jer onaj ko griješi, udarac će primjeti grijeha da se reši. Kad bič donesaše, Lukaš opet gori. Poslaniče Božji, ti si u košu, a moje tijelo onda golo bilo, zato me je dva put više zaboravio. Žamor se oteže, digoše se ljudi. Kad Pejgamber smači košu, a Lukaš veli ovo ko da moli. Biću, biću Lukaš, nek ime ne boli. U trenu se onda ovo dogodilo. Lukaš zajecao je do zavrlio. Pa ožare srećo kroz suze grcao. Poslaniče Boži, od uvijek sam žudio da nastavim glavno obaveć ljudi, da oslugnim srce ko koje je to. Dva se dana prošla, u nedeljak svadu. Jenjavalo sunce kad je izdahlo. Najveći, najbolji ko poznaju ljudi. Utihlo je srce.